Dok će dio Hrvata ljeto provesti na svjetskom nogometnom prvenstvu u Brazilu. Za one koji si takav put ne mogu priuštiti, Brazil stiže u Zagreb. I to malo ranije, od 4. do 11. svibnja, kada će dašak Brazila zavladati Jelačić placom, Cvjetnim trgom, etnografskim muzejem i prostorijama udruge Capoeira Amazonas. Naime, na tim će se lokacijama održati 4. festival brazilske kulture Brazilaktika. Pripremili smo mnogo besplatnih radionica za sve zainteresirane stanovnike Zagreba i šire kojima se isplati doći. Na festivalu će gostovati umjetnici iz Brazila, ali i nama susjednih zemalja koji će održavati radionice. Biće radionice capoeire, zatim biće radionice afro-brazilskih plesova, od kojih su tu jongo, makulele i afrofusion, koji je zapravo jedna malo modernija varijanta, možda bliža nama. Zatim bit će tribina u etnografskom muzeju o tradiciji unutar capoeire i na otvorenim događanjima, znači na samom otvorenju festivala koji će se desiti u nedjelju, 4.5. na trgu Petra Preradovića. Održat će se velika povorka, igra capoeire, samba batucada. Festival se održava 4. godinu, a organizatorima ove godine posebno na ruku ide svjetsko nogometno prvenstvo. Sretni smo da ćemo i putem jedne tako opće prihvaćenije stvari kao što je nogomet dobiti priliku malo bolje prezentirati i ostale aspekte Brazila koji su dakako interesantni. Hrvatska je puna zaljubljenika u tu daleku zemlju, o čemu svjedoči brojka od 3000 posjetitelja prošle godine. Ove godine očekuju do 5000 posjetitelja. Sve najviše zanima kako je zapravo to u Brazilu, kako to sve skupa izgleda. To je upravo interesantno kod same capoeire, koja je zapravo taj umjetnički izričaj koji je više pripadao prije nižim slojevima, s obzirom da je vuče porijeklo iz Afrike, da je to dio onog dijela stanovništva koji je zapravo bio porobljen u Brazilu. Međutim, sad i u Brazilu počinju prepoznavati capoeiru kao dio svoje kulture koju treba prezentirati na van. Važno je napomenuti da za radionice nisu potrebne nikakve prijave, a sve je u potpunosti besplatno.